Obožavam proljeće. Ove godine malo je sve kasnilo, pa onako nikako da krene. Ja to na tržnici vidim kad se pojave prve mlade rotkvice, mladi češnjak, mladi luk, medvjeđi luk. Nekako ta naznaka kad se sve počne buditi je meni divna. Za uskrsni ručak se prilično držimo neke tradicije. Gotovo uvijek je janjetina. Bude naravno i šparoga, bude tih divnih proljetnih bogatstava što nam se sad pruža. Uskršnji doručak je isto jako važan kod nas, to znači bude uvijek nekakva fina šunka, jaja koje se naravno moramo se kucnuti i zaželjeti želju, tako da se veselim tome. Kupujem na tržnicama još od vremena od kad sam imala svoj restoran. Imam svoje omiljene prodavače povrća. Jednostavno, supermarket nikako ne može zamijeniti taj doživljaj. Danas radim jedno vrlo proljetno jelo sa pravim vjeznicima proljeća, to su divlje šparoge, onda medvjeđi luk koji sam ubrala baš u centru Zagreba, mladi luk, mladi češnjak, jaja i malo kozjeg sira. I to je onako vrlo jednostavno jelo, a opet može biti i vrlo luksuzno, recimo za početak jednog uskršnjeg ručka, što ću ja i napraviti. Šparoge doslovno minutu, samo da pozelene i odmah ih vadim van i ohladim pod hladnom vodom. Lijepo ću posoliti sve. Sad ću još dodati ovaj mladi svježi kozji sir. I njega ću isto sad umiješati. Ovako grubo da su možda mali komadići, ne treba baš biti skroz umiješan. I još ću dodati malo limunove korice. Izliti ovu smjesu od jaja, kozjeg sira, šparoga, medvjeđeg luka. I pustit ću da se sa donje strane to malo zapeče. Možete sad prvotno mrvicu promiješati, neće se ništa desiti dok se ne počne jaje stiskati. Ono što ja jako volim u Zagrebu kada krene proljeće su te magnolije koje su gotovo u svakom vrtu. To je meni onako kao što Japanci se dive svojim sakurama, znači trešnjinom cvijetu, tako bi u Zagrebu se trebali diviti magnolijama. Da, u zadnje vrijeme ima jako puno stranaca u Zagrebu, što ljudi koji žive ovdje, što turista. I vrlo me iznenadilo što zaista jako često čujem strane jezike na ulicama i to razne strane jezike. Neke jezike čak i ne prepoznajem, moram priznati. Pa je onda isto to zanimljivo, ali volim vidjeti tu šarolikost u Zagrebu. Evo sad se zapeklo sa donje strane i ide u pećnicu na 10-ak minuta na 200 stupnjeva. Pripremit ću rotkvice i radić za podlogu, za ovu kao salatu za ovaj omlet. Jako volim ove salatice od divljih stvari. Ovo je zapravo list maslačka koji ovdje u Zagrebu zovemo i radić. On je onako malo gorkast, ali će biti savršena podloga za ovaj moj omlet. I sad ću malo to
zajedno sa rotkvicama posoliti i staviti malo limuna. I naravno maslinovog ulja na kraju. Pa odlazim često u prirodu, osim što ja to volim, imam i jednu zahtjevnu životinjicu koja jako voli prirodu. Znači, odemo i u Maksimir i u Ribnjak, Sljeme, Tuškanac, Dubravkin put. Moja životinjica je Pika, to je jedna kujica koja je vrlo živahna. Odrasla je u Istri na selu, tako da sad joj dolazak u Zagreb predstavlja malo i stres, ali mislim da što se tiče društvenog života joj je puno bolji. Ima puno više pasa s kojima se može podružiti. Evo, omlet je gotov, stavit ću ga malo u tavi da se ohladi. Onda ću ga preokrenuti na jedan malo veći tanjur, narezati na komade i poslužiti na ovoj predivnoj salati od radića i rotkvica. I možemo jesti. Će biti dobro. Evo, ovako nekako. Obožavam toplo vrijeme, obožavam sunce. Proljeće je baš to nekakvo buđenje koje mislim da u svima izaziva neku novu nadu.